Rekolekcija svećenika Šibenske biskupije održana je u prošlu srijedu u zgradi Sjemeništa u Šibeniku. Susret je započeo molitvom srednjeg časa i meditacijom koju je imao župnik Župe Šubićevac, fra Mario Radman. U radnom dijelu rekolekcije šibenski biskup Tomislav Rogić govorio je na temu osvrt na proteklu godinu i pogled unaprijed, otvorena pitanja. A to je zapravo prva jesenska rekolekcija za svećenike i redovnike, dakle sve svećenike Šibenske biskupije, u redovitom slijedu. Samo ona ima evo taj startnu poziciju početka pastoralne godine koji se poklapa sa početkom školske godine. Kako evo jedna godina za mnom, onda je to bio jedan pogled unatrag kroz ovih godinu dana, različite prakse, pastoralna djelovanja koja sam uočio i koja sam htio sa svim svećenicima podijeliti, da zapravo od njih dobijem korekturu, što sam dobro zamijetio, a da zapravo svi zajedno razmišljamo što bi mogli učiniti još više i bolje. Naglasak je dakako na pastoralu obitelji, na pastoralu mladih i na pastoralu sakramenata. Dakle, sakramentalni život koji hrani vjeru. Evo, nekako smo se na ta tri ključna načela zadržali, ali onda su i sva biskupijska povjerenstva dali svoja izvješća, odnosno planove za iduću pastoralnu godinu. Evo, Šibenska biskupija duhovno je bogata, iako se to možda na prvi pogled ne vidi. Svakako, bogatstvo župnih susreta, dekanatskih susreta, biskupijskih susreta, bogatstvo tradicije, možda koji put nismo ni svjesni što se sve čini, nego novi izazovi, nove potrebe, novi način života koji nas neprestano zapljuskuje, traži i neke nove odgovore. Pa onda ono što već imamo, često puta ne vrednujemo dovoljno ili ne transformiramo da bi bilo odgovori na neke nove izazove. Evo, iskoristit ću ovu prigodu, pa možete li najaviti skorašnju svetkovinu Svetog Mihovila i pozvati sve naše gledatelje da se priključe i aktivno sudjeluju u ovoj biskupijskoj svetkovini? Da pače, sve vjernike, drage, dakle ne samo Šibenčane, nego sve vjernike Kristove Šibenske biskupije, pozivam na sudjelovanje u proslavi biskupijskog zaštitnika Svetog Mihovila, jasno na sam dan 29. rujna, ali i svih 9 dana pripreve devetnice koja će biti uoči samog blagdana. Biskup Rogić istaknuo je kako je protekla pastoralna godina bila godina upoznavanja, očekivanja i odmjeravanja. Kao ključno pitanje istaknuo je pitanje duhovnih zvanja u Šibenskoj biskupiji. Biskupija ima trenutno 5 bogoslova i 2 sjemeništarca. Svećenicima je preporučio da uvedu barem jednom mjesečno klanjanja i molitve za duhovna zvanja.